Hvala lijepo, Tomislave. Sve lijepo pozdravljam sve sudionike, sve one koji slušaju. Nadam se da se čujemo. Pa evo, mi ove godine, kao što je bilo najavljeno, slavimo 60. obljetnicu ustanovljenja Hrvatske katoličke misije Beč. Naravno da se naša misija nije zvala kod rođenja Hrvatska katolička misija Beč, nego u ono vrijeme su bile malo drugačije okolnosti, da to ime misije malo kasnije došlo. Jednostavno ću reći nešto o povijesti i o sadašnjem vremenu i o tom kratkom jubileju, malom ili velikom jubileju. Mi Hrvati smo sa Austrijom povezani već dugi niz stoljeća, sa Habsburškom monarhijom, sa Turcima smo se borili, jedan dobar dio naroda bježaju pred Turcima unatrag 5 stoljeća i zadržao se dobrim dijelom ovdje u Austriji, u Gradišću, i dan danas su potomci njihovi tu i govore hrvatskim jezikom. Malo je to drugačiji jezik nego moderni hrvatski jezik, ali ga se može vrlo dobro razumjeti. Što se tiče današnjih Hrvata koji su ovdje u Beču, oni su došli naravno nešto kasnije. Nakon II. Svjetskog rata velike kolone izbjeglica su morale bježati pred partizanima. Jedan dio se nažalost morao vratiti u domovinu iz Bleiburga i tamo je stradao, dok je jedan manji dio ostao nekoliko desetaka tisuća ovdje u Austriji. Oni su smješteni u razne logore i nastojali su iz tih logora većinom prijeći u zemlje preko oceana. Logori su bili većinom u zapadnom dijelu Austrije, jer su u tom zapadnom dijelu Austrije bile savezničke snage, a u istočnom dijelu Austrije su, gdje je i Beč potpadao po taj dio, su vladali Rusi i tu baš i nije bilo previše naših Hrvata. Sa ljudima su bili u tim logorima svećenici Hrvati koji su došli s njima ili svećenici koji su se zatekli za vrijeme rata ovdje u Austriji. Tako je onaj koji je za nas najviše važan, za našu Hrvatsku katoličku misiju Beč, fra Mirko Čović, najprije djelovao u tim zapadnim logorima, pomagao ljudima duhovno, materijalno, koliko je mogao i znao, a kad su se 1955. godine te strane sile povukle iz Austrije, pa tako i Rusi iz istočne Austrije, on je došao u Beč. U Beču je našao nešto naših ljudi, ali jedan dio ih je bio još uvijek u logoru Traiskirchen, od 20 km od Beča, južno od Beča, posjećivao te ljude i bodrio ih, hrabrio ih i tješio ih u njihovim potrebama. Oni koji su bili u Beču su nastojali da imaju misu na hrvatskom jeziku, pa je uz Mirka još nekoliko svećenika djelovalo tu, imali su u raznim crkvama svete mise. Nisu dobili neke velike skupine, 50-ak ljudi, možda nešto više, ali fra Mirko se skroz preselio u Beč, 55. godine je zapravo imao prvu misu na hrvatskom jeziku poslije II. Svjetskog rata, a godine 1960. godine osnovao najprije Caritas Croata, a iste godine i Hrvatski dušobrižnički centar ili ured. I to se smatra osnutkom današnje Hrvatske katoličke misije. On se naravno bavio Hrvatima katolicima koji su trebali njegove vjerske usluge. Kad su došle 60. godine, sve više i više radnika iz bivše Jugoslavije dolazilo na posao ovdje. I ti radnici su isto tako tražili svećenika koji bi mogao slaviti svetu misu s njima, a tu je bio fra Mirko koji se dao na taj posao. Međutim, tu se stvorilo malo animoziteta ili straha, ili kako bismo rekli, između takozvanih starosjedilaca koji su sa II. Svjetskim ratom došli ili nakon II. Svjetskog rata i sada ovih novih. Strah pomalo jednih od drugih. Starosjedioci ili azilanti su se bojali da se među ovim novima nalazi puno doušnika, udbaša koji bi mogli naškoditi. A među tima koji su došli se opet strah kojeg su poprimili u bivšoj Jugoslaviji, da su ovi koji su ovdje ustaše, koljači, najveći zločinci, jednostavno se nikada nije moglo uspostaviti dobra veza između jednih i drugih. Upravo zbog toga straha. 65. godine prošloga stoljeća je Austrija sa bivšom Jugoslavijom sklopila jedan međudržavni ugovor o pravima stranih radnika.
I nakon toga ugovora sve više i više ljudi je dolazilo na posao ovamo, a od tih radnika je otprilike 1/3 bila Hrvata katolika. Ove crkve gdje su se okupljali su im bile premale, pa su tako uspjeli doći u crkvu, Franjevačku crkvu, koja je bila nešto veća, ali s godinama je ta crkva postala premala. Ne samo da je crkva postala premala, nego fra Mirko Čović nije mogao više toliko posla obavljati, pa je dobio pomoć od subrata fra Mate Božića, isto tako Franjevca Splitske Franjevačke provincije. On je došao ovdje i onda su nekako pomalo podijelili posao. Fra Mate se bavi više radnicima koji su došli, a fra Mirko se posvećivao više ovima koji su od prije bili ovdje. Međutim, s vremenom je ta crkva Franjevačka bila premala. Netko je od naših ljudi nedaleko Bečke katedrale postoji crkva koja se zove Amhof, odnosno crkva 9 korova anđelskih, vrlo neobično ime, koja je praktično prazna. Ima tu jedan svećenik, rektor, koji ima misu jedanput, ali ljudi zapravo i nema ili vrlo malo. I onda su oni došli na ideju pitati toga rektora da li bi on dozvolio da se tu služe svete mise na hrvatskom jeziku. Rektor je dozvolio i tako su 2 nedjelje za redom imali svetu misu, svi radosni, sretni, ali 3. nedjelje po očevicima crkva je bila zatvorena, zaključena i na vratima ulaznima je stajala obavijest da više ne mogu tu imati svetu misu. Narod se pobunio i onda je fra Mate Božić sa jednim dijelom naroda otišao pred zgradu nadbiskupije i razgovarali su sa vodstvom nadbiskupije i praktično sa jednim vuci potegni ovamo onamo, sa jednom borbom su uspjeli izboriti se. Tako od svibnja 1969. dobivaju od Bečke nadbiskupije ovu crkvu Amhof da se njome koriste. To je naravno bio jedan veliki dar od Boga, recimo tako, da su Hrvati katolici mogli redovito imati svoje svete mise i tom crkvom upravljati kako je njima odgovaralo. Uz fra Matu Božića, tu je bio fra Mirko, na studije je došao fra Stjepan Pavić iz Sarajeva, iz Sarajeva, dakle, došao je na studij Stjepan Pavić, međutim, ne samo da je on došao iz Sarajeva, nego su došli ovamo na posao, nazovimo to tako, uz pomoć fra Mate i časne sestre Bosansko-hrvatske Franjevačke provincije, školske sestre, 4 koje do dana današnjega su ovdje na misiji kao one koje puno dobra čine u ovoj misiji. Međutim, počelo je vrlo lijepo sve skupa, dobivene su i prostorije uz crkvu, ured se preselio iz Zingerstrasse gdje je prije bio, uz crkvu na Schulhof 1. Međutim, kako je to sve skupa lijepo započelo, fra Stjepan Pavić je 71. godine vrlo dobro počeo raditi sa mladima, osnovao je Hrvatsko kulturno društvo Kotromanić sa svrhom okupljanja prije svega hrvatskih studenata, jer mnogo studenata, evo znamo, nažalost, nakon Hrvatskog proljeća završilo i ovdje u Beču. 1971. godine Biskupska konferencija Jugoslavije, ondašnje Jugoslavije, imenuje BK Austrije postavlja za voditelja Hrvatske katoličke misije u Beču iz naddušobrižnika za hrvatske svećenike u Austriji patra Efrema Kujundžića, Franjevca, svećenika člana Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metjuda sa sjedištem u Zagrebu, Kaptol 9. I od toga vremena započne jedno novo razdoblje za HKM Beč. Napose, kad se zbog političkih razloga Hrvatskog proljeća mnogi mladi sele u Beč na studij ili ti bježe od opasnosti u Hrvatskoj. Nažalost, to društvo koje je osnovao Stjepan Kotromanić, Hrvatsko kulturno društvo Kotromanić, je bilo vrlo kratkoga vijeka.
već 72. godine u jednome procesu, kad je išao dolje na odmor, fra Stjepanu Paviću se sudi i dobiva zatvora od 5 godina, ni kriv ni dužan. Ovo se društvo raspada zbog straha da neke veće stvari se ne dogode. Pomalo se taj strah uvukao i u vjernike, ali zaslugom fra Efrema dosta dobro se sve to skupa odvijalo nakon svega toga. Fra Efrem, kad je došao 1971. godine, u ljeto, na jesen on saziva jednu sjednicu svih Hrvata svećenika, odnosno koji djeluju kod Hrvata, naših svećenika i pastoralnih suradnika, s nakanom, socijalnih dakle radnika, s nakanom da se dogovore oko osnivanja eventualnih crkvenih odbora, oko vođenja matica, krštenih i vjenčanih, o jedinstvenom žigu naših misija, o vjeronauku za djecu, o dopunskoj školi za učenje hrvatskog jezika itd. Fra Mate je premješten 1971. godine u Njemačku, tako da djeluju kao nova ekipa fra Efrem, još godinu dana fra Stjepan i fra Mirko Čović i 4 časne sestre. U crkvi se slave svete mise, nedjeljom 11 i 18 sati, drži se vjeronauk, oformljena je folklorna skupina, drži se tečajeve njemačkog jezika, zabavni je život. Tu prostorije smo dobili i jednostavno je tu taj život živno. Pater Efrem te godine, dakle 72. postaje prvim rektorom, upraviteljem, Hrvatom crkve Amhof. Te 72. godine pristupilo je prvoj pričešći 6 djece, a krizmu je prvu krizmu našim krizmanicima podijelio austrijski biskup dr. Weinbach. Kršteno je 83 djece, dakle nisu bili samo radnici tu, nego i jednim dijelom obitelji, i vjenčana su 34 para. Ako ćemo malo osnovati na Fra Josipe, imate još jedno 3 minute maksimalno, tako da malo rasporedite, molim vas. Dobro. Evo, mnogo se toga događalo u Hrvatskoj katoličkoj misiji Beč. Između ostaloga, tu su bile i dvojica papa, dakle kako je Hrvatska katolička misija u Beču gdje sjedište, dvojica papa koje su posjetile Austriju, pa su praktično bili i mi smo im bili domaćini. U današnje vrijeme, ako mogu reći, je puno više, dakle kako je ovaj Domovinski rat izbio, duplo više ljudi je došlo u Beč, tako da otprilike danas ima negdje oko 35.000 vjernika za koje u Bečkoj nadbiskupiji, za koje se mi, dakle nas 4 svećenika i 4 časne sestre brinemo. Uz mise u crkvi Amhof imamo još mise na 12 filijalnih crkava, najudaljenije 80 km u jednom smjeru, gdje se što jedan put, 2 put, 3 put, 4 puta mjesečno, nedjeljom, subotom održavaju svete mise. U današnjem vrijeme, dakle, odnosno ima i puno problema, naravno nije to samo sve idilično, makar imamo i relativno puno krštenja, još uvijek skoro 200 krštenja, prošle godine bilo 200 i nekoliko krizmanika, pohoda bolesnicima, puno 130.000 podijeljenih svetih pričesti, mnogo ispovjedi, ne samo pred Božić i Uskrs, imamo i druge razne pobožnosti u crkvi, ali od problema, dakle, uvijek su tu pitanje biti stranac, ostati zauvijek ovdje, bez domovine, bez dobrog znanja materinjeg jezika, stara je domovina izgubljena, gdje nam je nova, kod novih generacija uvijek iznova pitanje tko sam ja, kuda pripadam, gdje sam li Hrvat ili Austrijanac, ili sam mješavina jednoga i drugoga. Nastaju mnogi nesporazumi između generacija. Nove generacije odrastaju u drugačijim okolnostima od njihovih roditelja, poprimaju druge običaje. Mnogi ne sklapaju ni svjetovni, kamoli crkveni brak. Ima je mnogo rastava brakova, kako kod mlađih, tako nažalost kod starijih. Perspektiva ove misije svakako je s jedne strane pod navodnicima dobra. Naime, ovi naši vjernici su dobri vjernici, većinom iz Bosne i Hercegovine, i neće se nažalost vratiti u domovinu, nego će ostati ovdje. Žele ovdje na hrvatskom jeziku, koliko je moguće, imati svoje mise, jer to je jednostavno ono što su naučili kod kuće, a žele to prenijeti i djeci.
Što se tiče završetak jubilarne godine, 5. svibnja prošle godine smo imali jednu misu za početak jubilarne godine, jer je, dakle, 50 godina od kako smo u ovoj crkvi. 6. listopada prošle godine smo imali dan časnih sestara, kad smo pozvali časne sestre koje su ovdje djelovale. Neke su se odazvale, neke su već među pokojnima, neke su bile bolesne, pa smo im nastavno ovako javno zahvalili za ono što su dobroga činile i čine još uvijek ovdje u Hrvatskoj katoličkoj misiji. 20. listopada ove godine smo imali zahvalnu svetu misu koja je trebala biti u svibnju ove godine, ali zbog koronavirusa je otpala. Kardinal Vinko Puljić je tom prigodom prije svete mise u našem predvorju otkrio jednu spomen ploču. Ne znam koliko je moguće vidjeti ovdje. Na hrvatskom i njemačkom jeziku piše, dakle, u spomen na 60. obljetnicu osnutka Hrvatske katoličke zajednice u Beču i 50. obljetnice mjesta molite Hrvatske katoličke zajednice u Beču. Zahvalni Bogu i Bečkoj nadbiskupiji ovu spomen ploču postaviše Hrvati katolici Bečke nadbiskupije godine Gospodine 2020. Evo, pa koji dođete u Beč, kad ćete posjetiti našu crkvu, moći ćete vidjeti tu ploču koja će, evo, nadamo se, generacijama ostati u spomen na sve ovo drugo. Imali smo još nekih drugih planova, predstaviti se u Dugoj noći crkava, zatim smo trebali imati jedno obiteljsko druženje s nogometnim turnirom, u planu je jedna izložba, o svemu tome što se događa, kanimo izdati još jedan vodič kroz crkvan pov i jednu monografiju u skoroj budućnosti. Evo, toliko, nažalost uvijek je vrijeme prekratko, pa i ovaj puta hvala lijepo što ste me poslušali koliko ste mogli, ali vjerujem bit će još prilike.